Riječ je o prirodnom okružju i lovištima. Mi smo ondje našim, dakle, stanovnicima obećali da ćemo, osobito onima koji imaju kućne ljubimce, da ćemo neke stvari doraditi iz uredbe iz 2014. godine, a to je pitanje, dakle, koji su to prostori na teritoriju grada gdje naše sugrađanke i sugrađani mogu istrčavati pse, odnosno nisu u obvezi voditi psa na povodcu. Te su sada zone uređene, dvije su, i uz to smo obećali da ćemo urediti parkove za pse, jedan na sjeveru koji već postoje, koji ćemo dodatno urediti i osvijetliti, i drugi smo sada novi oformili u centru grada Zaprešića u neposrednoj blizini gradske tržnice. Taj je prostor u procesu uređenja i bit će do, prema obećanju komunalnog poduzeća, do kraja siječnja ili početka veljače. Gradonačelnik je 8. prosinca donio odluku o javnim površinama na kojima se psi mogu kretati bez povodca uz nadzor posjednika, a opasni psi bez povodca ali s brnjicom i uz nadzor punoljetnog posjednika. Radi se o 3 lokacije. Prva je u naselju Sjever, između ulice Bana Josipa Jelačića i Dragutina Tadijanovića, omeđena gore na sjeveru sa kanalom, a na jugu sa ulicama Kiseljak i Ivana Kozarčanina. Radi se o površini od skoro 100.000 metara kvadratnih. Druga lokacija je na jugu grada, točnije ispod Tržne ulice. Radi se isto o zelenoj površini od nekih 3200 metara kvadratnih. A treća lokacija je ovu koja je već poznata. Radi se o parku za pse u ulici Zelengaj koji će uskoro dobiti javnu rasvjetu i površine 2000 metara kvadratnih. Na prve dvije lokacije su prekjučer postavljeni znakovi zelene boje sa likom psa i natpisom dozvoljeno za pse. A sve tri lokacije su ucrtane na karti grada Zaprešića koja je već objavljena na web stranici grada. I kao što je zamjenik već rekao, početkom sljedeće godine bit će uređen još jedan park za pse u ulici Jure Petrekovića površine nekih 800 metara kvadratnih koji će imati opremu za pse, javnu slavinu i urbanu opremu.